bad. It is too bad. Can't see much of it. Sedišti, kaj čekaš? Gdje su zubi, da ima zuba? Aj zubi. Zub? 1, 2, 3. Pa hvala tebi zuba, dosta. Pa njom zuba, kako ja mogu prijeti ja na mala zubi? Zubonja. Gdje je znala? Zubi za red. Šta ćete nikada zubao za razve?